Sine Otkupitelju svijeta, Bože, smiluj se nama. Duše sveti i Bože, smiluj se nama. Sveto Trojstvo jedan Bože, smiluj se nama. Majko Hristova, ovdje na širokom brijegu okupila nas je Briška Gospa u svetkovini kada se sjećamo njezina slavnog uznesenja na nebo. Pred nama je njezin dragi lik, lik Gospin koji je zagledan u nebo, ali i ruke na srcu govori da je njen pogled usmjeren prema nebu, jer sve nas ima u svome srcu. Želi da i mi živimo tako da bismo bili jednog dana dostojni neba. Braćo i sestre, početak svete mise, majka
koja nas je okupila oko svoga sina, majka koja želi da i mi budemo njezina djeca, pita nas danas po čemu smo mi danas ovdje njezina djeca. To znači, pita nas koliko u životu živimo svoje kršćansko poslanje, koliko naš život obilježava činjenica da smo kršćani i da smo djeca Božja. Stoga, evo, početak svete mise. Isto tako, prigoda za svetu ispovjed, sakramenat pomirenja, jesu trenuci kad se vraćamo u milost. I ta milost nam progovara da smo Božji kad u sebi imamo ljubavi, dobrote, milosrđa, praštanja, kada smo otvoreni jedni prema drugima. I naravno, svaki susret oko stola, riječi i tijela Kristova jesu trenuci promišljanja koliko smo blizu Bogu. Kada bi sada krenuli s ovoga svijeta, imamo li se pravo nadati da ćemo u njemu biti? To je ono o čemu mi danas, braćo i sestre, trebamo promišljati. Marija je bila dostojna neba ne samo zato što je rodila Sina Božjega, nego već prije toga dopustila je sebi čuti riječ Božju, dopustila je sebi da je ta riječ Božja oblikuje i sve ono što je ona bila jest ponizna službenica Gospodnja. U ovom svijetu mi neprestano tražimo prostor na koji ćemo se način ostvariti. Ostvarujemo li se u životu da bismo jednog dana mogli reći bit ćemo dionici neba, ako u našem životu ima ružne riječi, ako ima nemira u našem srcu, ako nema mira u našim obiteljima, ako unosimo nemir u svijetu u kojem živimo, ovo je prigoda da praštamo, da molimo i da se vratimo u milost Božju, da bi evo Gospodin uslišio sve naše molitve. A danas smo ovdje i sa razno raznim zavjetima. Vjerujem da imamo na čemu reći i hvala našoj nebeskoj majci,